Bog ljudi, dobrodošli u 7 video, ja sam Maja. U današnjem videu pričat ću o meni najdražim parfemima s notom pačulija. Akija Dot mi je ostavila komentar, odnosno prijedlog da napravim takav video, što je u biti baš bila super ideja, hvala ti puno. Tako da sam u biti odlučila snimiti video na temu pačulija jer stvarno jako volim tu notu. Pačuli zna biti onako pomalo, ovisi način kako se izgleda u parfemima sa drugim notama naravno, ali najčešće bude onako zemljan. Znači on je baš onako zemljana u biti nota, možda nekad ima baš onako spicy efekat, začinski efekat u kombinaciji s drugim notama. Sam u biti htjela izdvojiti baš one parfeme koji na mojoj koži imaju osjetnu notu pačulija. Krenit ću sa dva Chanela, zato što Chanel generalno im radi stvarno odlične pačulije. Jedan je Coromandel, drugi je Devil. Ovo je mrvicu povoljnija linija, ali također spada pod ekskluzice, ali povoljnije ekskluzice, linija se zove Le Zoo. Coromandel, mislim, ako ste i malo u parfemskom svijetu, vjerujem da ste svi čuli za Coromandel i ovo je moj apsolutno najdraži miris iz njihove ekskluzivne linije. Ovo je čokoladni pačuli. Ovo je nešto toliko prekrasno da ako niste isprobali i krenete prvi put isprobavati neke ekskluzice od Chanela, probajte Coromandel jer ovo je toliko nešto prekrasno. On je onako oštarije, no međutim u isto vrijeme je mekan zbog te bijele čokolade koju ima, lagano kremasta, ali cijelo vrijeme se protežu topli drveni elementi i taj onako spicy kick od pačulija, ali opet sve je profinjeno, sve je elegantno i sve je onako totalno u šanelovskom stilu. Rijetko koji miris možemo doći blizu, iskreno, barem od mirisa koje sam isprobala. No međutim, Rock Rose od Anomalije je nešto, rekla bi, poprilično blizu. Iako nisu identični, zato što Coromandela krasi ova jedna kremasta finoća od čokolade i zbog toga je više slađi, ali ne presladak, i zbog toga je više onako taj pačuli u njemu pitomi i rekla bi nekako više onako zaobljeniji, dok je Rock Rose oštriji i više je suh, ali su zaista jako sličan profil mirisa, tako da cijenim. I još uz to Rock Rose ima više izražene zelene aspekte, no međutim generalno više je suh, zbog toga više naginje prema možda muževnoj strani parfema, no međutim ovaj je više mekši, više pitomiji, oba su prodorna, oba su onako jako onako glasan tip parfema sa stavom, baš za ljude koji vole snažne intenzivne mirise koji ono govore umjesto njih, nećete faliti niti jedni. Kažem, ova je onako, kada bi ih usporedila, ova je možda mrvicu nježniji, iako ovo definitivno nije nježan parfem, ovaj više suh i više onako prodorniji, ali su oba poprilično slična, no međutim kod Coromandela ima ta kremasta mekoća, ta pitoma kremasta mekoća koja mu baš daje nešto posebno. Znači ovo je nešto prekrasno, obožavam ih oba iskreno, ali Coromandel od generalno kad je pačuli u pitanju, Coromandel mi je definitivno pri vrhu i kako sam rekla apsolutno moj najdraži ekskluzivac. Ima njih 4 iz ove linije, ali ovo je bila ljubav na prvi miris prije puno godina i stvarno ovo je nešto prekrasno. Spomenula sam drugi Chanel, ispričavam se, uletio je Rock Rose u međuvremenu, ali ovaj Devil, ovo je prozračan, aromatičan pačuli. Ovo je odličan pačuli koji se može biti nositi tijekom cijele godine. A ovo je stil pačulija ako volite parfeme kao što je Bottega Veneta, kao što je Rogue ili Rouge, od Rihanne, kao što je Pearl de Lalique od Lalika, kao što je Yves Saint Laurent Elle, znači takav profil pačulija. Prozračan, aromatičan i odličan je za nositi tijekom cijele godine, ali preko proljeća lita je nekako najljepši. Ima ga je moja prijateljica i baš ga je nosila neki dan i na njoj se, na primjer, bosiljak jako, baš je više dolazio do izražaja tijekom hladnijih temperatura, no međutim malo je hladni tip parfema u smislu kakva je Prada Infusion D'Iris, onako, znate, hladno i distancirano, zaista ima to. Ako ste probali Bottegu Venetu, kažem i ove koje sam sve nabrojala, skužit ćete o čemu pričam. Deville je jednostavno više aromatičan i više prozračniji i jedan od mojih najdražih iz Le Zoo linije. Kad sam već spomenula Perle de Lalique, onda ću vam reći par riječi za njega. Jako je po profilu mirisa kao i prethodno navedeni Deville. Ipak on ima više sličnosti sa Midnight Poisonom od Diora, koji je nažalost ukinut iz proizvodnje i to mi je toliko žao. Još uvijek imam eliksir verziju koja doslovno čumaka oči u glavi. I ako ste bili fan nikad prežaljenog, također ukinutog iz proizvodnje Yves Saint Laurent Elle, ovo je onako sasvim solidna zamjena. Nije isto, ali je poprilično ide u tu kategoriju, plus toga može ga se ne za zaista male novce, tako da it's a win-win definitivno. Također jedan prozračan pačuli, lagano zemljan, nije toliko aromatičan kao Deville od Chanela, ali ako volite spicy, clean, baš onako čiste, prozračne, a opet da nisu jednodimenzionalni, ovo je zaista odličan miris. Mrvicu naginje možda nakon na muževnu stranu, upravo zbog tog pačulja koji inače se češće koristi među muškim notama, ali ako volite inače te onako statement parfeme koji onako ima jedan određeni karakter, vjerujem da će vam se Perle de Lalique definitivno svidjeti. Sljedeći je poprilično interesantan miris, to je Aquatic Ozonic od Anomalije Paris. Da, još jedan miris od Anomalije Paris, no totalno drugačiji od Rock Rose. Ovo je akvatičan pačuli, no ono što je interesantno kod njega je to što u srednjim notama meni ima miris suhe trave. Ako znate otprilike kako miriše Guccijev Mémoire d'une Odeur, ako se ne varam, baću vam sliku, takav vibe je i kod Aquatic Ozonica. Morate definitivno voliti onako ne svakidašnje, malo po malo drugačije i interesantne mirise koji definitivno nisu linearni, koji su baš onako nešto što definitivno nosite svaki dan i nešto što vjerojatno svako ne nosi svaki dan. Aromatičan je i akvatičan je i ima tu onako jednu pomalo ozonsku svježinu, no ima tu jednu određenu prašnjavost, upravo znate kako pokošano sjeno, ako ste ikad kadite stavljali na hrpu sjeno, znači osušenu travu za hranjenje životinja na selu, onda sigurno znate kako to miriš onako baš pomalo onako prašnjavo i zemljano i baš onako suho u biti, suho od visokih temperatura, od sunca, kako je sasuši zelenu travu. I u svemu tome se zaista osjeti zemljani pačuli onako u pozadini. Miris koji, kažem, nije za svakoga, no međutim definitivno interesantan, definitivno nešto što nećete osjetiti na svakome i nećete osjetiti u svakom koraku. Znači, doslovno paralelno dok onako nosim, osjetim i te onako ozonske svježe aspekte, baš onako kada vjetar nanese onako svježinu mora, znate, kad zapuhnete onako onu svježinu, onu morsku svježinu mora u kombinaciji sa vrućim danom koji onako isparava iz tla ona vrućina i toplina i onda taj svježi morski zrak pomiješan sa tom vrućinom koja izlazi iz zemlje dok vi ne znam šetate ne znam negdje blizu neke livade ili trčite po livadi i slično. Jako je, ja kažem, interesantan i neobičan, međutim i patchouli u njemu se jasno osjeti zeleni elementi pomalo onako kao da štipa za nos. Odličan, drugačiji, neobičan i ako volite ovaj od Gucci, ja vjerujem da će vam se svidjeti i Aquatic Ozonic. Odmah da vam kažem, mikrofon mi se mora puniti. I ovo je već treći puta ga stavljam punit. Ja očito se mora punit, ne znam, 24 sata jer ne kužim šta je. Primijetit ćete po snimci prije mrvicu gdje sam bila s mikrofonom još uvijek kako je malo isprekidano, to je zbog toga što se praznila baterija. Stavila sam ga punit nakon što sam skužila nakon dobrog dijela videa da mi više ne svijetli lampica, stavila sam ga punit i onda se dogodilo dio sa snimkom gdje mi je zvuk isprekidan. Iskreno nisam malo pojma se treba puniti, evo ono... Ne mogu vjerovati, ali dobro. Rekla sam u prethodnom videu da se učim još uvijek, oprostite. Ispalo je tako kako je ispalo. Otprilike smo sada na polovici videa i nadam se da ćete me uspjeti razumjeti do kraja. Stvar je u tome da ako želim da mi video ide ovaj vikend, ovo je sad trenutno jedini trenutak kad sam uspjela uvatiti nešto vremena da snimim. Jer jednostavno ovaj tjedan sam baš nekako... na 100 strana i ne stignem i sad je već ono 10 sati na večer, poprilično je kasno, sutra ne stignem vas snimiti jer imam obaveze i onda već mi je vikend, a za vikend sam već planirala ovaj video izeditirati i pripremiti. Ali iz nekog razloga imam osjećaj da su sve sile na ovom svijetu urotile protiv toga da ja ne objavim ovaj video, ja nemam pojma šta je ovo, ovo nije normalno, ja se s ovim videom doslovno već zadnje 2 ure zezan, a mislim da video će trebati u glavi 20 minuta, ali nemam pojma stvarno šta je. Ali ok, ispričavam se što ako ćete me slabije čuti, ja ću pokušati što glasnije vikat. Mali mi je zaspao malo prije, tako da ne vičem preglasno, ali dobro. Ok, idemo dalje. Oldie but Goldie, Calvin Klein Euphoria, moj jedan od definitivno najdražih starih mirisa i ja mislim da nema osobe koja nije čula za ovaj parfem. Ovo je senzualno, ovo je onako jako zavodljivo, ovo je odlično za date night. Ovo vam je cvjetni patchouli, znači... snažan i intenzivan i baš ima taj onako baš je onako miris s karakterom. I ja inače volim tako te jake, moćne i intenzivne mirise u kojima više dominiraju te bazne drvene note, zemljane u ovom slučaju sa pačulijem u kombinaciji sa cvjetnim notama. Ima jedan onako zavodljiv štih i odličan je kao date night miris. Od svih verzija Euforije ova mi je parfemska i dalje apsolutno najdraža. Ova nova koja je izašla u crvenkastoj bočici doslovno mi, ne znam, nije mi se svidjela. Ne podsjeća me na originalni, ne znam, jesu htjeli nekako lancirati neki miris da bude onako za mass market, stvarno ne znam. Ali uglavnom, ako želite neku Euforiju, prva s njom ne možete faliti. To je doslovno po mom mišljenju must-have miris u svačoj kolekciji. Sljedeći, jedan jako neobičan, interesantan i ujedno moj najnoviji miris u kolekciji, Patchouli Fig od Panouge Paris. Ovo je jedan niš francuski brand koji je dostupan u Beauty Pharmacy u Zagrebu. Ovo je smokva i patchouli, kako samo ime kaže. Svježa smokva, prašnjavi kakao i zemljani patchouli. Miriše mi doslovno kao kad padne kiša. Znači kad padne kiša i stojite kraj stabla smokve. I tu osjetite onako tu svježinu smokve nakon kiše. Osjetite prašnjavost i zemljane note koje izlaze, znate kako onako prašnjavo, pogotovo preko lita, miriše zemlja, miriše tlo i to sve nekako je iskombinirano zajedno i tako je neobično i drugačije i jako, jako interesantno. Ovo je miris na koji ja ništa slično njemu nisam do sad isprobala, iz tog razloga jednostavno morao je biti dio moje kolekcije. Sprej je fenomenalan. Kakao je lagano čokoladan, ali opet, na primjer, nije toliko čokoladan kao čokolada u Coromandelu. Više daje taj onako, više tekstura, baš se osjeti ta tekstura u biti kakaa, ta prašnjavost u kombinaciji naravno i sa zemljanim pačulijem. Smokva nije ni kremasta, ni mliječna, nego je baš onako svježa. Svježa i minimalno slasna. Ovo je jako dobar balans između tih slasnih, lagano slatkih elemenata i toga da miris ne bude suh, kao što je, na primjer, Rock Rose, kojeg sam vam na početku pokazala. Tako da je jako neobičan kontrast svih tih elemenata, no međutim na mojoj koži se najviše osjeti ova prozračna smokva, kakao. Baš onako više ta tekstura, kažem, ta prašnjava tekstura kakaa, definitivno se, jako, bez obzira na tu teksturu prašnjavu kakaa, definitivno se i osjeti miris kakaa. I onda te zemljane drvenaste note u bazi od pačulija. Ovo je meni najljepši miris od Panouge, iskreno. I uz njega mi je odlična i datura. I absint je također odličan. No, međutim, kad sam sprobala pačuli, to je doslovno bila ljubav na prvi miris, ali doslovno jako neobičan, pomalo kontrastan, ali je jako interesantan. A ako budete sprobavali miris od ovog brenda Patchouli, tople preporuke za njega, odličan je. Giardino Benessere Stereope, boja je genijalna. Ovaj se, ja mislim, miris, ako se ne varam, deklarira kao muški. Nisam 100% sigurna, no međutim zaista i miriše prvenstveno muški. Ali ja ga isto nosim. Prekrasan je, aromatičan je, svjež je, lagano voćni, ali se pačuli, ova oštrina, baš onako doslovno kao da se nožem može rizati kroz sve ove ostale note koje su konstantno aromatične i svježe. Definitivno tip mirisa kao što je kolonjska za muškarce, ali je toliko osvježavajući, tako je lak za nošenje da ga ja često nosim, do duše najčešće ga znam nosi kad je na teretanu. Vidjela sam da ga uspoređuju sa Aventusom od Creeda, meni je iskreno mrvicu lipši, nemojte me hejtat. Ali ne znam, bolje mi je sjeo iskreno od Aventusa. Znači aromatičan, osvježavajući, sa dominantnom notom pačulja, baš onako oštrog pačulja koji doslovno prodire kroz te ostale note, doslovno kako sam rekla, kada se nožem može rizati kroz te sve ostale note. Odličan je. Mislim, inicijalno možda posjećam onako svaki drugi tip, aromatičan kolonska voda tip mirisa, ali ima nešto adiktiv u njemu, jako dugo se sadržava u prostoriji nakon što odete, kad se našpricate. Ja ga osjetim 2, 3, 4 sata nakon što ga moj muž, na primjer, nanese kad ode ujutro na posao. Još uvijek se osjeti u sobi i baš onako casual tip mirisa za svaki dan. Više mi je zadnevne varijanta, no međutim, ako ne volite snažne intenzivne parfeme, onda definitivno može biti kao signature scent, kao miris koji se može nositi definitivno tijekom cijele godine. Jako je onako lako dopadljiv tip mirisa, tako da vjerujem da ako ga do sad niste isprobali, svakako isprobajte. Odličan je, definitivno naginjen više na mušku stranu, no međutim, ako ste baš fan pačulija, zašto ne, kažem, ja ga nosim i stvarno mi je ono baš onako osvježavajući, baš onako podiže raspoloženje, a opet nije onako tipična kolonska voda. Ne, odličan je. Ti citrusi u njemu u kombinaciji sa tim pačulijem zaista stvarno je odlična kombinacija. Nije sad opet nešto novo i nikad ne znam, ja pomirisano u tom stilu definitivno nije, ali opet ima nešto onako, ima taj jedan određeni clean vibe koji se proteže kroz njega i taj pačuli koji je tako dobro u njemu ispoliran da ono, to je ono zbog čega često znam posegni za njim. Totalna suprotnost njemu, jedan od apsolutno najdražih Kayali mirisa je Vanilla Royale Sugared Patchouli. Slasno, slatko, sočno, opojno, intenzivno, bezobrazno i sa oštrim pačulijem u bazi. Ovo je toliko nešto prekrasno, ovo je parfemčina, ovo je jako onako snažan i intenzivan miris s karakterom. Znači ako volite jake intenzivne mirise koji u sebi imaju pačuli, a ujedno su i slatki, ovaj van je stvarno prekrasan. Primijetila sam da ga dosta muških stvarno voli po recenzijama. Ova slasna sočnost, pomalo sirupasta koja se proteže u njemu, pomalo onako buzi, pitko. Definitivno možda može onako naginjati i prema muškom profilu mirisa i snažni, intenzivni, onako pomalo kao da je začinski pačuli, odličan, čine odličan balans jedno s drugim. Tako da ako volite snažne, intenzivne mirise, vjerujem da si ne možete faliti. Ako niste fan pačulja, nemojte ga niti probati, jer bez obzira na ove slasne i sočne, sirupaste elemente ovog parfema, ipak poprilično se i osjeti pačuli u njemu. Ali odličan je uz Invite Only Amber. Ovo je moj apsolutno najdraži Kayali miris. I ono doslovno je, ima nešto onako isto adiktiv u njemu. I meni je apsolutno predivan. I zadnji koji imam u svojoj kolekciji, ali spomenut ću vam još dva koja definitivno smatram da su vredna spomena na ovu temu. Znači zadnji koji imam u travelu je Kilianov Straight to Heaven. Ovan je buzi, znači pitki pačuli. Ovo je toliko nešto predivno. Toliko je onako, baš ono, miris ono za muškarce. No međutim, ja ga isto nosim, mislim potrošila sam koliko, 7,5 mililitara. Pola sam prilike potrošila. Ovo je buzi, znači onako pitko, ima ruma u sebi ako se ne varam i aromatično je, ali ovaj pačuli je prekrasan u njemu, nešto mi je na foru pačulja koji se nalazi ovdje, no međutim više je onako muževniji, više onako zavodljiviji i manje je aromatičan i osvježavajuć u odnosu na Stereope. I pomalo kao da je čokoladan ovaj pačuli u njemu. Straight to Heaven je nešto prekrasno, apsolutno prekrasno. Baš je onako predivan parfem. Ako volite više, znači onako da nisu slatki mirisi, a da se opet jako osjeti pačuli, ovo je odličan miris. No, mislim da je ovaj dosta povoljniji u odnosu na ovaj. Tako da sad, tu su u biti sad nekako već nijanse u pitanju između ova dva mirisa, iskreno. Bez obzira šta je, ovaj je mrvicu možda slađi, dok je ovaj više aromatičniji. No ta zajednička nota pačulija je jako slična kod jednog i kod drugog. No kažem, ovaj je više osvježavajuć i aromatičan i više nekako na citrusniju stranu, dok je ovaj ima mrvicu dubine, ima mrvicu više intenziteta, zato što ima ruma, ima tih buzi nota, zbog čega je više nekako, možda bi rekla, ozbiljniji i više onako nekako gospodski u odnosu na njega. Ovo mi je nekako više casual vibe, a ovo je više onako možda kravata i odijelo, ne znam, date night i slično. Tako da, ali jedan i drugi pačuli u oba mirisa odličan su. I dva koja ću vam spomenuti koja su apsolutno prekrasna, nema ih u kolekciji, no međutim razmatranih definitivno, je Jo Malone Ud i Bergamot. Znam, da vas nemojte da vas buni ime Ud i Bergamot. Prvo, totalno su kontradiktorne dvije note i ne spominja se pačuli, ali to je miris s notom pačuli. Bez obzira na to, ja iskreno Ud, agar kao takav, uopće ne osjetim. Meni zaista taj parfem više vuče na pačuli. Dosta onako čist, jednostavan. A znate kakvi su Jo Malone mirisi, poprilično onako linearni, jednostavni i onako baš najčešće čisti, onako clean vibe daju. Takav je i Ud Bergamot, citrusan pačuli. Ukratko, meni ima vibe Straight to Heavena definitivno i stvarno je prekrasan, jedan od najljepših Jo Malone mirisa za mene. Definitivno vrijedan isprobavanja, ako ga niste isprobali, nemojte da vas odbije Ud u samom nazivu, zaista nije strašan. Ako znate kako su Jo Malone mirisi, onda vjerujem da znate da niti jedan nije, ne znam, parfemčina. Tako da definitivno vrijedan isprobavanja ako ste fan patchouli, reći ću patchouli vibe-a, jako se mogu zakljati da ima patchoulija u tom mirisu, bez obzira što piše da ima oud, ali ok. I drugi je od Rihanna Rouge, ili Rogue. Ubacit ću vam sliku. Ako volite, također da, spomenut ću i Bottegu Venetu, prvi koji se više iz nekog razloga ne može naći za kupu, što je ogromna šteta. Njega sam potrošila 2 bočice, apsolutno je predivan. Čak su me znali pitati da li sam stavila Coco Mademoiselle. Zanimljivo. Iako je Coco Mademoiselle poprilično snažan, ima snažan patchouli, njega nisam htjela staviti zato što ono, svi znaju za Coco Mademoiselle, tako da, ali definitivno ima patchoulija, naravno, jako dozu patchoulija. Htjela sam se više fokusirati na Coromandel i Deville, no međutim da se vratim na Rihannu. Ako vam je Bottega Veneta bila super, probajte taj od Rihanne, do duše, svega se manje i manje isto može naći, ali to je taj vibe, znači clean, jednostavan, linearan bi rekla, patchouli, ali ima zemljani patchouli, ali prozračan zemljani patchouli, jako je lijep i budget friendly, znači može ga se naći povoljno na internetu, ja mislim još uvijek, tako da svakako tople preporuke za njega. Ja ga također planiram uloviti, nadam se da hoću, i isto savjetujem i vama ako volite clean taj patchouli, znači Rihanin je više onako na osvježavajuću stranu, kao što je Pearl de Lalique, kao što je Midnight Poison, kao što je Yves Saint Laurent Elle, kao što je Bottega, znači takav tip. Onako, ili kao Sisli 3, također, znači taj tip mirisa gdje imate taj onako zemljani, prozračni patchouli koji onako pomalo da kao da miriše sterilno, onako čisto, onako distancirano, nešto kao Prada Infusion D'Iris, kako ja za nju kažem da miriše distancirano, tako su i ovi mirisi koje sam nabrala, onako distancirano, prodorno, snažno i također intenzivno i onako čisto, crisp, ima baš taj crisp vibe, da, ono bijela košulja, traperice, to je taj onako stil mirisa, znači to nisu neki pretjerano kompleksni mirisi, u smislu da, kao što je na primjer Aquatic Ozonic, je poprilično onako miris karakterom koji baš ima onako više slojeva, jako je neobičan. Ovi nabrojani to nisu, pa između ostaloga ni taj od Rihanne, ali s obzirom na cijenu, stvarno, ako volite patchouli, taj clean patchouli, vjerujem da će vam se svidjeti. I to je to, lipi moji, za ovaj video. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u idućem. Ćao!